Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici koja će, uvjeravam vas, biti vrlo zanimljiva, a gledat će se i u dalekom Paragvaju. Razlog za to je moj večerašnji gost, mladi povratnik u domovinu iz Asunciona, iz Paragvaja. Inače, bio je i predsjednik Paragvajske udruge Hrvata. Riječ je o magistru političkih znanosti, sociologije, španjolskog jezika, ujedno i čovjeku koji je stručnjak za međunarodne odnose. S nama u studiju Bujice je gospodin Hugo Emanuel Estigarribia Villasanti. Gospodine Hugo, dobro večer. Dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, puno hvala, hvala na pozivu. Projekt Ustani ostani koji je započeo Domovinski pokret izgleda je već zaživio, jer ne samo da se poziva ljude na ostanak, nego ljudi koji se vraćaju u domovinu pristupaju tom pokretu jer se on zalaže da ono što ćemo večeras čuti loše da se ne događa, a isto ono dobro da se dogodi Hrvatskoj sa povratkom obitelji poput vas. Vi ste se sa suprugom i sa kćerkicom vratili u Hrvatsku. Prije uvodnog priloga ću vas samo pitati, od koliko je godina trebalo od trenutka kada ste podnijeli zahtjev službeno za hrvatsko državljanstvo do povratka prošle godine, u sedmom mjesecu će biti godinu dana, da dođete u domovinu? Ja mislim da to je malo više od 20 godina nešto tako. Toliko je trebalo? Da. 20 godina? Da, da, da. I to je samo naša inicijativa, po našoj inicijativi kao obiteljska inicijativa. Ko se sve vratio? Vas je petero sestre? Cijela obitelj smo bili jednom u 2005. godine. Smo studirali hrvatski, poslije smo se vratili i sada od 2022. smo tu sa suprugom i kćerkom. Pozdrav kćerki i supruzi, Valentina. Valentina i Danisa. Lijep pozdrav. Danica. A sad idemo na uvodni prilog. Pripremila ga je kolegica Andreja Jelena Barišić, koja također ima veze s Paragvajom. Ona je tamo, naime, rođena. Ako se ne varam. Inače, moj večerašnji gost, osim silnih magisterija, je i koautor knjige Hrvati u Paragvaju, gdje je posebno poglavlje posvećeno ocu Andreje Jelene, našem hrvatskom vitezu Miri Barešiću, a moj gost je dobio i odlikovanje redom hrvatskog pletera za osobiti doprinos u promicanju hrvatske kulture, jezika, baštine, obrazovanja i razvitka i ugleda Republike Hrvatske. Radi i na svojoj drugoj knjizi O čemu ćemo u emisiji. A još jedna vijest koja je također važna, a vezana je uz projekt Domovinskog pokreta Ustani i ostani. Toj stranci koja jedina u opoziciji s desne strane bilježi standardni rast, pristupio je jedan od najuglednijih hrvatskih živućih intelektualaca, profesor emeritus Slobodan Prosperov Novak. To se dogodilo sinoć na proširenoj sjednici predsjedništva, a danas, kako evo, ćete vidjeti u prilogu, u prostorijama stranačkog kluba pristupio je hrvatski povratnik iz Paragvaja, moj večerašnji gost, gospodin Hugo Emanuel. Pojedine političke stranke vrlo se ozbiljno već sada pripremaju za izbornu supergodinu. Jedna od rijetkih, kojima rejting iz mjeseca u mjesec stabilno raste unatoč nepovoljnom medijskom tretmanu, svakako je Domovinski pokret. Tu se na sljedećim izborima i uopće u djelovanju koje nas čeka u sljedećim mjesecima neće raditi o zbrajanju glasova, o kvantitetu, nego će se raditi o jednom potpuno kvalitativnom promjeni. Dovoljan je primjer, obično se u javnosti tamo gdje se radi o neprijateljskim medijima protiv Domovinskog pokreta uvijek kaže pa napustio ih je ovaj, napustio ih je onaj, napustio. Da, ali se nije promijenila struktura. Nije politika zbroj nekih ljudi i nekih imena. Politika je ipak prije svega struktura i zadržavanje jedne strukture.
U tom smislu mislim da Domovinski pokret takvu strukturu ima. Vijest o pristupanju profesora emeritusa Slobodana Prosperova Novaka Domovinskom pokretu teško probija put do javnosti. Iako se malo koja hrvatska politička stranka danas može pohvaliti ovako značajnim i istinskim pojačanjem. Radi se o stranci koja je od početka imala cijeli jedan niz prostora koje druge stranke nisu imale, a kako vrijeme ide, potpuno je jasno da danas u cijeloj Europi stranke ovakvoga predznaka, dakle stranke koje se nalaze desno od centra, značajnije desno od centra, imaju pomalo sve više prevlast u Europi i to je vidljivo ne samo da je tako u Švedskoj, ne samo da je tako u Italiji, ne samo da je tako u Finskoj. Mislim da će tako biti u Hrvatskoj. Slobodan Prosperov Novak jedan je od najvećih hrvatskih živućih intelektualaca s impresivnom znanstvenom karijerom i iznimnim ugledom na američkom Yale-u, rimskoj Sapienci i cijeloj znanstvenoj zajednici. Osjetio sam potrebu da je došao trenutak da reagiramo, da je došao trenutak da treba reagirati jer je mimikrija oko nas, mimikrija ustanova, mimikrija cijelog jednog vrlo agresivnog globalizma, jedne agresije niza udruga koje uništavaju državni proračun, jednog cijelog sustava navodno seksualnih sloboda, a u stvari ignoriranja najvažnijih cjelina društva, kao što je obitelj, kao što je školstvo. Dakle, radi se o cijelom jednom nizu problema koji mislim da ovaj upravo Domovinski pokret može najbolje izrasti i zato sam tu. Nije nikakva tajna da bi ga mnoge stranke voljeli vidjeti u svojim redovima, no još u Slavonskom Brodu tijekom velikog okupljanja pod motom Ustani i ostani, dalo se naslutiti da je izabrao Domovinski pokret. Naš zadatak, moj zadatak također, je da pomognemo da svi Hrvati, cijela hrvatska javnost sazna za taj neobjavljeni rat koji se vodi i svi moramo spriječiti tu petu kolonu koja vodi ovaj rat. A peta kolona je dobro raspoređena u hrvatskim institucijama i ona hrvatskim novcem plaća antihrvatske globalističke pamflete, televizije, TV serije. A ko su ti ljudi? To su antitalenti čiji je jedini talenat izdaja. Sjetimo se riječi velikog Matoša, ovako je rekao: Hrvati su jedan jako čudan narod, imaju više izdajica nego cijela Europa zajedno, no oni na čudan način postupaju s njima. Francuzi im odmah odsijeku glavu, Englezi ih povješaju u podrumu, Srbi ih jednostavno pokolju, a Hrvati ih njeguju kao najveće nacionalno bogatstvo. Matošu dugujemo i mi ne smijemo dopustiti da nam Hrvatsku objese, jer ako Hrvatska ne bude Hrvatska Hrvata, Hrvatskom Hrvata, onda je gotovo. Globalizam je utočište svih hulja, svih koji nas prodaju i rasprodaju za svoje karijere. Meni je bila čast pojaviti se na takvom jednom mjestu i govoriti tu. Ta prilika da govorim bila mi je važna jer nekako sam znam da u nekoj etimologiji, u nekom izvoru riječi, retor, onaj koji vlada ili koji govori je isto. Onaj koji dakle govori i onaj koji vlada, ista je riječ. I mislim da u Hrvatskoj moramo se boriti za kulturu govora. Jedan od razloga zašto bih htio djelovati u stranci Domovinskog pokreta je prije svega kultura govora, povećavanje te razine kulture govora. Domovinski pokret nije stao s pojačanjima, a ulazak u stranku doktora Prosperova Novaka bio je, čini se, samo početak. Profesor je pokretu pristupio u utorak navečer tijekom proširene sjednice predsjedništva, a već sutradan u stranačkom klubu Hrvatskog državnog sabora pristupnicu DP-a je potpisao vrlo simbolično i jedan hrvatski povratnik iz Latinske Amerike, magistar političkih znanosti, sociologije i španjolskog jezika Hugo Emanuel Estigaribia Villasanti. Dragi Hugo, izvolite, evo, to je pristupnica koju ćeš ti samo potpisati, ne trebaš sad sve ispunjavati, ali da. Mislim da je potpis, da. Osobni potpis. Blatoroći potpis. Si. Hugo Emanuel se s mladom obitelji vratio u domovinu iz dalekog Paragvaja, gdje je predstavljao treću generaciju Hrvata.
Preci su mu Soljančići iz Sutivana na Braču, a on je odlučio krenuti u posve drugom smjeru. Riječ je o čovjeku koji ima izniman ugled u Asuncionu, koautor je knjige Hrvati u Paragvaju, u kojoj posebno poglavlje posvećuje hrvatskom vitezu Miri Barešiću. A kao stručnjak za međunarodne odnose, Hugo Emanuel je dao izniman doprinos u radu Paragvajske udruge Hrvata, čiji je bivši predsjednik. Pradjed je bio Mate Soljančić sa otoka Braća. 1888. je došao tamo u Paragvaju. Godine 2018. Hugo Emanuel Estigaribia Villasanti odlikovan je redom hrvatskog pletera za osobit doprinos u promicanju hrvatske baštine, jezika, kulture i obrazovanja, te razvitku i ugledu Republike Hrvatske. No, sve pobrojano, nije mu pomoglo da se tijekom teškog povratničkog razdoblja ne suoči s nevjerojatnim preprekama i skandaloznom birokracijom uz pomoć koje takozvana duboka država Hrvate diljem svijeta praktički onemogućuje u povratku i osuđuje ih na ostanak u tuđini. Ne samo da ih pozovemo da ih da se vrate i da ih tu neko birokracija uguši i zaguši, nego da zapravo bude da oni imaju svoj, zvalo se to Ministarstvo useljeništva ili Ured za useljenike, ali da bude na raspolaganju. Kad se Hugo jedan vrati iz Paragvaja, da nema, da u roku 3 dana mu bude riješeno sve što se može riješiti. A ne da te neko voze. Za razliku od nekih drugih koji hrvatske dokumente dobivaju kao na placu, jer je to u političkom interesu HDZ-ovih koalicijskih partnera i odnarođenih vladajućih elita, Hrvati iz Južne Amerike, ali i iz svih drugih dijelova svijeta, moraju proći trnovit put ako se žele vratiti tamo gdje su njihovi korijeni. Sa Brača. Yeah. Iz Sutivana. Iz Sutivana. Vaš pradjed je u Paragvaj otišao krajem 19. stoljeća. Točno. Zbog čega? Ekonomski razlog. Sa otoka Braća i imali su ovaj bolest na grožje, na masline. Zbog toga su trebali izaći. Je li vam ostala kuća ili nešto na otoku Braću? Mislim da moramo još napraviti te papirologije. Da ima jedan dio koje je na ime bake, na primjer. Ali mora se da bude sve cijelo u njezino ime, još ima puno posla to. To je zapravo četvrtina, dakle. Da. Vi ste tu, nakon što ste prošli pravi pakao u smislu birokracije prilikom povratka, sad se još morate suočiti sa borbom za nasljedstvo. Da. Odvjetnicima. Odvjetnicima. Da. Dajte mi recite, koliko Hrvata danas živi, Hugo, u Paragvaju? Ukupno 41.000. Oni koji još uvijek imaju hrvatsko prezime u svojim imena, 27.000. I koliko bi se ljudi tamo realno htjelo vratiti kada se ne bi događalo tijekom različitih postupaka ono o čemu ćemo večeras govoriti? Ima li volje? Koliko osim da, vas? Ima volja. Svi hoćemo inače. Svi sanjamo da živimo tu. Zbog toga učimo hrvatski jezik. Zbog toga učimo ono što koliko možemo, inače hrvatski jezik, i vidimo vijesti, surađujemo u našim udrugama. Svi hoćemo, to je naš san. To je vaš san. E sad, vidjet ćemo prije svega vašu obitelj. Vi ste mladi povratnici, vratili ste se, u 7. mjesecu će biti godinu dana. Da. Ovo je vaša supruga, znači... Danisa. I Valentina. I kći Valentina, to ste u Puli. Da. Supruga studira hrvatski. Studira hrvatski, ona na Kroatikum. Hoće raditi tu, zbog toga uči stalno cijelu noć studira hrvatski. Nije lako, težak jezik, ali ona studira. Ona sa dobiti hrvatsko državljanstvo, inače ona je položila ispit sa hrvatski jezik. Ona je to morala u to vrijeme. E sad, idemo mi odmah u glavu. Kakav je postupak? Dakle, vi ste još od 2000... Vi ste došli prvi puta kad u Hrvatsku? Rođeni ste 88. činjenica. Da, 2006. godine. Na Kroatikum. Imao sam stipendiju i studirao tamo. Hrvatski jezik, jedan semestar tamo. I onda ste došli u Hrvatsku, u Zagreb? Da, u Zagrebu. Kako je to izgledalo? Inače, cijela moja... Prije toga,
cijela moja obitelj, roditelji, još mi šestero braća. Smo išli prvo u Buenos Airesu, iz Paraguaja, iz Asunciona morali smo ići do Buenos Airesa da bismo zatražili hrvatsko državljanstvo. I morali smo autobusom, jer smo bili puno ljudi, cijela obitelj smo i sa bakom išli tamo do veleposlanstvo da bismo zatražili hrvatsko državljanstvo. Onda nakon toga smo čekali 12 mjeseci da bismo dobili hrvatsko državljanstvo. Poslije prvo moja braća su otišli na stipendiju i poslije cijela moja obitelj smo se preselili tu. Ovako, idemo redom. Zbog čega ste se poželjeli vratiti u Hrvatsku? Što je za vas Hrvatska? Što vama znači riječ Hrvatska? Što je za vas domovina? Što je za vas vaš brać? Sve. To je za nas sve. Od malena već smo čuli da mi smo Hrvati. Da nismo Jugoslaveni, nego da smo Hrvati. I da to je naša, da ova je naša zemlja i da mi imamo to pravo tu živjeti. Od uvijek. Kad igra hrvatska reprezentacija, jest da su boje Paragvaja i Hrvatske zapravo iste, samo je grb različit. Da, isto zastava. Kako to doživljavate vi, a kako Paragvajci s obzirom na boje? I kada ne igra Paragvaj, mi smo svi za Hrvatsku. I kada igra Paragvaj ili u isto vrijeme Paragvaj i Hrvatska, onda je nam teško i birati za koga kao navijati. Ali od 88. na primjer, Davor Šuker, to je bila naša... Svi smo bili Davor Šuker od kada smo igrali sa prijateljima. Dajte mi recite, Hugo, da ljudi razumiju ovo što ste malo prije rekli. Odlučili ste se podnijeti zahtjev za državljanstvo. Kako jedan Hrvat iz Paragvaja, ima vas 41.000 i sigurno bi se više od pola vratilo. Da. Kakve su mogućnosti? Možete li to internetom ili kakav je postupak? Kako uopće možete doći do informacija? Kako to izgleda tamo? Mislim da to je naš veliki problem. Mi smo osnivali udrugu 2015. godine i preko e-mailovi i preko telefonski smo nazvali veleposlanstvo da bismo došli dobiti ovaj konsularni dan. I tek u 2017. godine smo imali konsularni dan nakon 15 godina u Paraguaju. I poslije u 2018. i u 2022. godinu i od ožujke 22. prošle godine čekamo konsularni dan, jedan dan i još nemamo kao taj. A šta je to konsularni dan? Šta to je u Paragvaju? Tamo nema. Da, znači da. Vas pokriva... Argentina. Veleposlanstvo u Buenos Airesu. I znači, vaše veleposlanstvo iz Buenos Airesa vas pokriva. Da. Koliko je to udaljeno kilometara? Puno. Tisuće i tisuće. Da, točno. Ok. Šta je konsularni dan, da znaju Hrvati koji gledaju ovdje? Konsularni dan je kad veleposlanstvo pošalje svoj konsul i dolazi u Paraguaj, u Asuncionu, da bi ljudi zahtjevali ili podnijeli zahtjev za hrvatsko državljanstvo, umjesto da idemo svi do Buenos Aires. Samo malo. Znači, ako sam dobro razumio, u današnjem svijetu interneta, e-mailova, elektroničke pošte, vama jednom tjedno mora, jednom u godinu dana dođe neki konzul iz Argentine, tisuće i tisuće kilometara. Ako imamo sreće. Ako imate sreće da bi mogli podnijeti zahtjev za hrvatsko državljanstvo, vi Hrvati. Od prošle godine još nemamo datum kada će to biti. Rekli su nam da to će biti na šesti mjesec, ali već smo, bit će gotovo šesti mjesec. Uruguay ima isti problem. Njima su rekli da to će biti 8. mjesec. Još nemaju datum. A ljudi bi se vratili iz Uruguaja? Da, ima Hrvata tamo. A recite mi to kad ste rekli da ste putovali u Argentinu. Cijela obitelj je išla? Cijela obitelj. Više od 20 sati nešto tako smo putovali. Vozili se busom da bi došli u veleposlanstvo Hrvatsko u Argentinu.
da. I molili za ono što imate pravo, a to je državljanstvo. Da. Jel niste čekali konzularni dan? Točno, nismo imali u to vrijeme, nije to nisu postojalo. Nije, tek u 2017. godine smo imali, nakon 15 godina, nešto tako, konzularni dan. A recite, kad ste došli, kako je to izgledalo? Tamo jesu vam dali sendvič, sok, ručak, škampe? I nažalost ne. Niti vodu. Niti čašu niti vodu. Da budem iskren. Nakon 20 nije, sati... Nije lako to reći, ali to je realnost. To je realnost i ne samo nama to se dogodilo, nego svima. Imam više od 100 ljudi koji bi mogli to podverditi ili svjedočiti. Kako su bili maltretirani. To je riječ, maltretirano. Maltretirani. Kako? Niti čašu vode da pijemo i da napravimo verso, ne razumijemo nešto, nemaju strpljenje. Jesu bili nepristojni, kako su se odnosili? Mislim da samo nemaju strpljenje. Mislim da ne žele raditi svoj posao. Samo, na primjer, naš veleposlanstvo, samo Argentina. Niti u Argentini može sve, jer ljudi čekaju do 2026. godine. Inače imaju kao ovaj datum sa prijavu. Za državljanstvo. I za Paraguay ili Uruguay jednom godinjem, ako imamo sreću, i kada oni hoće, i kada oni mogu, i kada oni su voljni dati, daju nam datum. I možda i to može biti 15 dana prije. I kako ćeš svim dokumentacijama biti u to vrijeme, na primjer. Aktualan je ovaj slučaj Zambija. Ja ne želim sad nikog niti vrijeđati, niti omalovažavati. Da. Ali ovdje su izgleda, u zambijskom slučaju, dječica po duhu svetom dobila državljanstvo i hrvatske papire. U promptnom roku sud u Zlataru je riješio po pisanju Jutarnjeg prije javljanju Bujice. U 10 minuta se provjere papiri. 10 postupaka u jednom danu riješeno. A vi ste čekali koliko godina? Sad više od godinu dana već čeka Paraguay datum. Više od godinu dana. Recite mi... I poslije u Zambiju veleposlanik ode iz Egipta kao prevoditelj, a kod vama konzula nema godinu dana. Konzul iz Pretorije je došao drugi dan za nekog koji je povezan s Možemo, Melje Grlić Radman, rekao. A za 41.000 Hrvata od kojih bi se pola vratilo, ništa, kod da ne postojite. Točno. Kako se osjećate zbog toga? I zaboravljeni. Zaboravljeni, kao da ne postojimo. Ili da osjećamo kao da nismo važni za našu Hrvatsku. To je... A koliko ste važni za Paragvaj, dajte sad da i to čujemo. Znači, radite, pored što ste napravili knjigu Hrvati u Paragvaju, sad radite na drugoj knjizi Hrvati na prvoj crti obrane Paragvaja. Točno. To je onaj rat protiv Bolivije od 32. do 35. Točno. Pobjedili ste u tom ratu. Jesmo. Hrvati na prvoj crti obrane Paragvaja, sinovi hrvatskih doseljenika u najvažnijem oružanom sukobu 20. stoljeća u Latinskoj Americi. I tamo je bilo dosta Hrvata? Da. 96 ljudi imam u popisu. To su heroji Paragvaja? Da. To su porijeklo Hrvati. Da. A vi to radite u suradnji sa doministricom obrane Paragvaja? Inače, koautor je Luis Verón. Luis Verón zove se. Je jedan veliki povjesničar u Paragvaju. Ima stotine knjige o vezi povijest, o vezi ratu Čako isto. Ovaj put sudjeluje sa mnom da napravimo ovu priču, povijesna priča o vezi Hrvati koji su sudjelovali i bili su heroji. Nakon ratu smo imali jedan ministar vanjskih poslova koji se zvao Juan Stefanić. Ministar vanjskih poslova Paragvaja. Današnja doministrica s kojom se i radi ova knjiga je također hrvatskog podrijetla. Ona nam napravila uvod. Ona je Lakonić, prezime, hrvatska obitelj isto. I pradjed je inače, kako se zove taj dio dole, Dalmacija, Boka Kotor. Iz Hrvatske Boke Kotorske. Da. I ona je podministrica obrane Republike Paragvaja. A
Bilo je ministara zdravlja. Imali smo četvrti ministar zdravlja, Soljančić, isto jedan rođak. I vaš rođak. I šesti ministar zdravlja, isto Bojdanić. I poslije smo imali povjesničari, odvjednici, jako poznati. I stotine knjige inače ima ove iseljenici su napisali u Paragvaju. To je... Osnivač Vojne akademije Paragvaja također je bio Hrvat, a i jedan od glavnih šefova osiguranja bivšeg predsjednika Paragvaja je bio Miro Barišić. Točno, da. Vidjet ćemo sad to i na ekranu. U toj knjizi o Hrvatima u Paragvaju Hugo Emanuel je posebno poglavlje posvetio hrvatskom vitezu Miri Barišiću. Koliki ugled je njegov, recite nam, u Paragvaju? I bio je jako, jako poznata osoba. Bio je čuvar Stroznera. I vidio je, bio je jako domoljub. Kao, i svi su poznali da je, svi su znali da je on Hrvat. Tako da ako idem negdje ili kod ministar obrane, oni se sjećaju njega. Da, znam, bio ili upoznao sam ga, kažu mi. I znamo kako je bio domoljub, da je došao i tu i u ratu. Nažalost je umro. Kako su doživjeli u Paragvaju ljudi činjenicu da je on ubijen u zasjed? I to je bilo jako tužno. Jako tužno. Nisu to mogli kao očekivati to. A recite mi, Hugo, rade li oni koji su radili o glavi, možda Miri Barišiću, probleme Hrvatima poput vas da otežaju vaš? Je li moguće da je to isto duboka država, da je to nekakva zapravo pritajena politika duboke države? Ja mislim da da. Ja mislim, prvo, ne postoji jedan plan za povratnik, tako da se ne obraća pažnju na nas. I drugo je da ja mislim da su naše veleposlanici anti-Hrvati. To je ono što ja mislim. Na temelju čega ste to zaključili? Iskustva. Od 2015. Od 2015. I što smo napravili kao Paragvajska udruga Hrvata? Mi smo ujedinili obitelji. Mi smo njima podučavali hrvatski jezik, ono što znamo, ono što možemo podučavati njima. Oni su, naravno, jako sredni i napravimo drugi aktivni. Imali smo ovaj Vukovarska večer, na primjer. Došao vam je Damir Markuš. Moj gost Hugo Emanuel je posjetio Markuša neki dan u Kutini. Tako je nastala ideja za ovu emisiju. Markuš je prije toga bio u Paragvaju. Ovdje vidimo te dvije slike, ova u boji je vi kod Markuša, da. A ovo je Markuš u Paragvaju. I u toj slici, ovaj koja je iza, u sredini je podministrica obrane. To je doministrica obrane primila Gladys, Markuša. Da, mi smo išli kod nju, ona je nam primila i predstavili smo te knjige koje su napisali Damir Markuš i Plavšić. I naravno, ona je u to mjesto, ona rekla da je Hrvatica, inače porijeklo isto, podministrica obrane. A dajte recite, to je bilo zapravo ona predstava o bitka za Vukovar. 2019. Kako su reagirali ljudi u Ministarstvu obrane na priču o Vukovaru, na Markuševu i Plavšićevu priču? Je li možda smetao za dom spremni Markuševa oznaka? Nije im to smetao? Nije. Znači, paragvajskim vlastima to ne smeta? Oni, da, ne. Onda ću ja u Paragvaj, a vi ovdje. Inače, oni su bili jako dobro došli i imamo puno stvari. Paragvaj ima puno stvari, kako se kaže, slično kao sa Hrvatska. Mi smo imali isto ratovi. Protiv Brazil, Argentina, Uruguay i ovaj protiv Bolivije. Tako znamo kako je to žrtvovanje da imamo našu domovinu. I zbog toga oni su bili dobrodošli
Danas u muzej, u muzej vojnika, najveći u Asuncionu, ima jedan dres od vojnika Republike Hrvatske. Odora? Da, odora. Zapravo vi, koliko sam shvatio, svi oko vas su u navodnim znacima veliki i svi bi malo Paragvaja, a vi se sa svima obranite od svih zapravo. Tako je i Hrvatska. Svi da. Bi malo Hrvatske, ali ne može nimalo. U biti, nažalost, smo ostali bez Bosne, bez Hercegovine, bez Boke Kotorske. Točno. Zbog toga razumijemo i mislimo da nije samo sastava slična, nego žrtvovanje. I žrtvovanje. E sad, izbori, još vas prije toga pitat, susreli ste se i sa Kolindom, ona vas je odlikovala. Da, 2018. Ona je tad bila, gdje je to bilo, da vidimo sliku? U Buenos Airesu. Pa jeste li se možda njoj požalili, čujte, imate ovakve, onakve veleposlanike, dajte nam pomognite, jel vam šta rekla, obećala pomoć? Mislim da ništa. Ništa? Mi smo uvijek poslali mailovi, to je... I veleposlanstvo smo poslali mailove, ali nikad nisu nam odgovorili. Ni predsjednica se nije zauzela? Ništa. Nažalost. Ja... Da, bio sam. Šteta. Jesam, da. Hugo, idemo dalje. Život u Paragvaju. Kakav je danas život u Paragvaju? Zašto? Što je to što bi... I postoje li ekonomski razlozi za odlazak... Je li reći samo o nostalgiji prema Hrvatskoj, ljubavi? Zbog čega bi ljudi danas, zbog čega se jedan mladi čovjek poput vas odlučio vratiti i ostaviti Paragvaj? Vi ste tamo imali kuću, da, stan, da, sve ste imali. Da, da. Estam. Ugledan u društvu. Da. I... Ovdje ste u Zagrebu podstanar, je li tako? Da, jesmo, tako. Ostavili ste nekretnine, bogatstvo, status da bi došli u Hrvatsku. Da, da. I u to vrijeme kada smo sa cijelom obitelji isto... Moji roditelji su prodali sve da bi došli tu. Nažalost, oni su imali problem sa jezikom. Zbog toga su išli u Španjolskoj živjeti. Ali oni su nam natjerali da budemo tu, da dođemo tu, da se vratimo. I inače ispunimo naš san preko naše kćeri Valentina sada. Jer ona živi tu sada, ima 3.5 godine. I preko nju ispunimo taj san da smo htjeli od uvijek biti odmaleni, da rastemo tu, da učimo, da idemo u vrtić i da učimo, da pričamo hrvatski bolje nego što pričam sada. Ako bi došao prije, ja bi mislim da bi mogao i pričati bolje hrvatski. Ali... Vi dišete hrvatski, to je bitnije. Da. Problem su ovi koji znaju jezike, pa i hrvatski, ali dišu protuhrvatski. Točno, točno. Hugo Emanuel, je li vam država roditeljima možda ponudila pomoć? Dajte ljudi, evo idite u Liku, idite u Slavoniju. Ništa. Daćemo vam tečaj hrvatskog da ne morate ići u Španjolsku, u krajnjoj liniji sa novcem od imovine koju ste prodali. Je li itko iz hrvatske države vašim roditeljima ponudio pomoć? No. Ne. Ništa. Ne. Kako u tom kontekstu komentirate? Ali studirali smo hrvatski jezik. To, barem jedan semestar išli smo i studirali smo hrvatski. Ali nije to samo jezik, nego mora biti nešto, mora biti postovati jedan plan za povratak. Mora biti to zdravstveno, osiguranje, mora nešto biti. Međutim, tog plana nema. Nema. Jeste razgovarali u Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Hrvatske o tome? Oni su nam pomogli da bismo imali kao Paragvajska udruga Hrvata, da bismo imali ova knjiga Hrvati u Paragvaju. Tiskali vam knjigu? Da, da. Krasno. Ali nisu vam predložili neki plan povratka? I koliko stipendija? Stipendija, kao sa hrvatski jezik. Koliko je, rekli ste? Ne postoji jedan plan. Ne postoji. Kako komentirate u tom kontekstu Viktora Orbana, koji je iz Venecuele, zbog krize koja je sad tamo, pa ću vas pitati za Hrvate u Venecueli, već do sada vratio 12.000 ljudi poput vas mađarskog podrijetla, treću generaciju, četvrtu. Omogućio im je besplatno učenje mađarskog jezika, dobili su koncesiju zemlju, pomoć od 1.000 i nešto eura svaki mjesec dok se ne snađu, godinu, dvije,
o ovim stvarima, jednoj knjigici, kako bi rekla nesretnica Nina Obuljen, to je smiješno. Kako gledate taj odnos Orbana prema Mađarima iz Venezuele i Hrvatske prema Hrvatima iz Paragvaja? Mislim da moramo to nekako kopirati ako je to mogao napraviti. Što je s Hrvatima u Venezueli? Imate kakve informacije? Da, oni su isto poput nas. Nemaju isto ovaj taj konsularni dan. Oni već, mislim da više od godinu dana već čekaju taj datum. Veleposlanstvo koji ih pokriva je u Chile, u Santiago. I nemaju... Mislim da, kako ćemo misliti da će biti nekakav plan za povratak ako niti možemo reći ovaj zahtjev, ne možemo predati zahtjev za Hrvatsko državljanstvo. To je prvi korak i prvi veliki problem koji od uvijek smo imali oni, mi koji nemamo veleposlanstvo u našoj zemlji. Kako to tamo izgleda? Šta sve pokriva Argentina? Koje sve države? Argentina pokriva Urugvaj i Paragvaj. I Argentinu. U titulu. Da. Chile? Chile pokriva Bolivija, Ekvador, Venezuela, Kolumbija. I u Brazilu gdje ima 5000 Hrvata? Oni imaju svoje veleposlanstvo. Oni pokrivaju samo Brazil? Da. Vjerojatno ih Plenković i Zrinjevčani tamo drže da se mogu na Copacabani izležavati. Moja pretpostavka. Mislim na diplomate. Kako izgledaju izbori, gospodine Hugo? Jeste išli kako glasuju Hrvati od tamo? Koliko moraju putovati? Je li to otežano ili možete vrlo jednostavno? Ne možemo. Nije jednostavno. Ako hoćemo, moramo putovati do veleposlanstva opet, do Buenos Aires. 20 sati autobusom. Da. Prošli put nismo mogli zbog korona. Nitko nije mogao izaći. Onda nismo ispunili taj pravo koje imamo. I nisu vam unatoč propagandi, znači moglo se, kako bi rekao Plenković, raditi od kuće, ali Hrvati nisu mogli od kuće glasovati. Nismo mogli. I ne možemo, još uvijek ne možemo glasati. A da ste glasovali, vjerojatno bi za generala Glasnovića glasovali. Je li možda to razlog zašto vam nisu olakšali glasovanje? I može biti. Dajte da vidimo još jedan telop. Naime, u Bijelom brdu, pored Osijeka, prije par dana je održana, oni kažu, prijateljska nogometna utakmica između ovih gore, a to su reprezentativci srpske manjine u Hrvatskoj, ovih dole, a to su reprezentativci hrvatske manjine, Pupi kaže u ime organizatora u Srbiji, neki kažu u Vojvodini, ja bih rekao istočnom Srijemu, Bački i Banatu. E sad, šta prvo čovjek ovdje vidi? Naravno, prvo vidi Pupovca, ali to je horor. To je scary. Ali vidimo nacionalne boje kod Srba iz Hrvatske, koji su kao ugroženi. A reprezentativci, Hrvati, kako oni kažu, iz Srbije, u bijelim dresovima, bez jedne kockice, onda će reći u Bijelom brdu da su ovi gore bili navodno domaćini. Pa dobro, što nemaju onda ono plavo-crne kockice. Ova slika govori o ugroženosti Hrvata u Srijemu, Bački i Banatu više od 1000 riječi. Možete, kako vi, evo, iz Paragvaja, ne znam. Vi ste rekli da ste podstanar, je li tako? Da, jesam. I kad neko obnovi kuću ili da kuću novu nekome koji je pucao na Hrvatsku, a vi ste podstanar, kako na to gledate? I to je žalosno, tužno, nevjerojatno. Jel bi neki Bolivijac koji je pucao na Paragvaj mogao biti, recimo, presudni, ključni faktor u vlasti u Paragvaju? Ne bi mogao. Kako izgleda paragvajski parlament, recite mi? Jel tamo ima manjina? Vi ste Hrvati. Ima manjina. Imaju pravo i glasa? Ne, nema manjina. Nema manjina za studiju. Nemate kao Hrvati. Vi ste, dakle, uključeni ste u strukture, ali nemate svoje predstavnike u parlamentu Paragvaja.
I to je normalno. To je normalno. Da. Evo, da sad vidimo, dragi gledatelji, još jedan prilog. Vidjet ćemo legendarnog Andreja Plenkovića kako šalje jednu poruku ljudima. Nekima kaže auf Wiedersehen, a u Saboru, a onda na sjednici Hrvatske državne vlade drugima kaže, ovima iz Afrike, willkommen. Vama, ako se toliko sviđa u Njemačkoj, sretan put. Gute Reise, bis bald, auf Wiedersehen. Koriste se i usluge delegacije Europske unije u Lusaki i nastavit ćemo sa daljnom konzularnom zaštitom i pružanjem pravne pomoći našim državljanima koji se tamo nalaze. Gute Reise, bis bald, auf Wiedersehen. Gotovo pola miliona ljudi mladih je otišlo iz Hrvatske iz raznih razloga. Vi ste također mlad čovjek, vi ste se odlučili vratiti i hodati po trnju za to birokratskom. Zašto ljudi odlaze iz Hrvatske? Što mislite? Ja mislim zbog korupcije. Ja bih rekao s korupcije. Da nemaš opportunity. Da nemaš taj prilika da nađeš posao i dobro plaćeno. I oni misle možda i gledaju kako drugi prijatelji koji su u nekoj stranke, kako oni mogu zaraditi dobro i to je korupcija. To je mislim zbog toga. Vi ste također evo pristupili jednoj stranci, danas ste bili u Saboru. Pristupili ste Domovinskom pokretu. Zašto? Ja volim ono što je počeo Franjo Tučman inače. On je imao sa mom mišljenju jednu ideju i da bi htio da se vrati ljudi, da se vrati Hrvati u slobodnoj zemlji. I zbog toga rekao sam na početku, to je ono što moramo slijediti. Ali ta stranka koja je osnivao nije to slijedio. Izgubio taj smjer, taj san koji on imao. I od kada sam došao tu prije 11 mjeseci, vidio sam Sabor, te kako Mlinarić, na primjer, priča, kako Bartulica priča isto, sve ono što ja hoću. Sve ono što ja mislim, sve ono što sanjam, sve ono što je na početku Franjo Tučman htio. I to je ono što čujem od njih i rekao sam, to mora biti moja stranka. Jer ja mislim kao i oni, kao i moramo napraviti nešto da se vraćaju ljudi tu u Hrvatskoj opet, Hrvati. Da ne trebamo, ja ne želim, nisam došao tu u Hrvatskoj da bi moja kćerka sa nekoliko godina traže posao u Njemačkoj. To nije moj san. Moj san je da ona raste tu i da bude zaposlena tu i da ima svoju obitelj tu u Hrvatskoj. Da se ne ponovi ono što je moj pradjed trebao živjeti. Imate, rekli smo već, vas je šestero. Da. Imate braću, sestre. Kakva je situacija s njima? I oni rade. Oni su, jedan brat je se oženio sa Slovenkom, on je u Sloveniji, studirao hrvatski. A vratio se i da, živi tamo. Šta je, igrao nogomet? Ne. Htio je igrati nogomet, ali ne. Radi tamo u Sloveniji. Drugi brat se oženio sa Hrvatskom. Hrvatska, malo da se šalim. Pa nije baš daleko, ajde šalim se. Da. Tu je. Da, tu je. I on sanja isto se vratiti tu. Ima svoj plan. Svi hoćemo biti tu u Hrvatskoj. Drugi brat se oženio sa Hrvaticom. Ima dvoje djece već tu u Zagrebu. Imam druga sestra, najstara sestra koja je u Zagrebu isto. Ima svoju kćerku i sada dolazi iz Paraguaja njezina kćerka isto. Druga kćerka se preseli tu u Hrvatskoj za 8 dana.
Tako će biti moja nećakinja u Hrvatskoj isto živjeti. Čujete se s roditeljima, jesu oni sretni što se borite ovako? Da, oni su sretni i ponosni što smo odlučili kao obitelj sa suprugom i čerkom da se vratimo i da živimo tu i da se borimo. Znamo da nije lako uopće. Previše birokracija ima Hrvatska i nema jedan strateški kao plan za nas, ali radimo sve što možemo da naša čerka Valentina bude tu. Domovinski pokret predlaže ministarstvo useljeništva, predlaže uvođenje elektroničkog i dopisnog glasovanja. Sad kada je aktualno, kažu, nema radne snage. Evo danas, hvala Bogu, nakon dugo vremena Glovo dao sam tringlt. Samo ću to reći, dao tringlt ili je bio Hrvat. Jel trebamo mi ovdje, nemam ništa protiv nikog, ali trebamo mi ovdje Nepalce, Alžirce, Afganistance, bilo koga drugog, Marsovce? Ili ima, recimo, evo u Latinskoj Americi 100.000 Hrvata koji bi se vratili, ne samo u Zagreb, nego u Liku, Slavoniju. Jel sramota u Paragvaju obrađivati zemlju? Kao što se srame neki ovdje raditi. Svi bi samo turizam i još bi najrađe da dobe preko Bookinga lovu, da turisti ni ne dođu. Takvi su ovi dole neki. Jel ima tamo ljudi koji bi došli i koji bi htjeli raditi ovdje? Naravno da. Isto ja nemam ništa protiv ovih koji dolaze. Ništa mi nemamo, mi smo tolerantni. Ali mislim da to ne mora biti naš plan. Mislim da moramo vidjeti oni koji su porijeklo Hrvati, da su kršćani, kao na primjer svi mi koji smo iz Južne Amerike. Imamo, mi se svi katolici. Jesmo kršćani i učimo jezik koliko možemo. Vježbamo jezik u Paragvaju, na primjer, i volimo Hrvatsku. Ako dolazimo tu, imamo jednu priliku raditi tu, mislim da ćemo to zagrliti, ta prilika, i ćemo raditi u to da bismo dobro sve napravili i poštivamo zakone, hrvatske zakone, jer smo Hrvati i čuvamo našu zemlju. Mislim da to je najbolja opcija. Recite, spominjali smo Hrvate na prvoj crti obrane Paragvaja. Sutra, da je ne daj Bože neki rat, jel bi vi išli u rat za Hrvatsku? Naravno da da. Naravno da da. To se shvaća i u Paragvaju. Naravno da da. Ono što je također zanimljivo, spominjali ste vjeru. Nekad je bila tamo i katolička misija u Asensionu. Toga više nema? Više nema. Prije predugo već da nema svećenika. Jel ipak svećenici su ti koji bi održavaju svugdje, moramo reći? Da, da, da. Mislim da Hrvatska mora imati, ali ako nemamo niti konsularni dan, nemamo, mislim da kako ćemo imati svećenika? Recite nam, jeste svi o ovome svemu pokušali informirati, recimo, ministra vanjskih poslova Grlića Radmana? Jel on zna za ove probleme, za ovakvo ponašanje u veleposlanstvu? Mislite da on to zna, ne zna? Ja mislim da zna. Ja sam siguran da on zna i siguran sam da on zna da Hrvatska treba, da Paragvaj treba jedan veleposlanik ili konsul, barem jedan konsul u Paragvaju. To smo zatražili već od 2015. godine. Pa zašto ne daju nekom tamo čovjeku vašem, nekom bliskom hrvatskog porijekla? Znate zašto? Onda bi vas se previše vratilo, a vi niste dio duboke države. Tamo ipak vratio bi se duh ratnika, duh Mira Barišića. A to oni ne žele, oni to olavom su rješavali kad je bio rat. Nažalost. Spominjali ste korupciju. Svi govore Latinska Amerika puna korupcije. Gdje je po vašoj procjeni, vi ste stručnjak za međunarodne odnose, politolog, sociolog, gdje je veća korupcija? Ovdje ili u Paragvaju? Ja mislim, ako uspoređujemo sada Hrvatska i Paragvaj, ja mislim da smo na istom nivelu. Naprimjer, Paragvaj, dobro, šesti mjesto ima kao u ekonomiju, šesti mjesto. Iznad nas je, dole inače je Argentina,
Bolivia, Perú, mismo ISA, mismo y al mismo naibogadna zemlia yalda y herbatka nie naibogadna zemlia u Europi. Esta situacia, samo drugi continente yalda y corrupcia ya mislinda ako imamo boli e plache na primer tu vivilo es ljudi bi došli i mladi ljudi bi došli u Hrvatskoj umjesto da naše ljudi idu vani. Politika i korupcija možda je tu malo manje ako raspoređujemo sa Paraguay, ali je ista i koliko godina je na primer HDZ na vlast, koliko godina su oni, koliko je u Paraguaju partido stranka Colorado na vlasti. Kakva je to stranka po profilu? Kako se kaže? Centralno? Centar, pa to centra. Si centra, da. Ali, rekli bi oni ali, desni centra, možeš si misliti. A mislim... Ali su jako korupna stranka i ima više 30 godina da su u vlasti. Znači slično nešto kao HDZ. A ljevica, kakva je tamo ljevica to u Paraguaju? Imali smo jedan predsjednik Fernando Lugo koji je bio. Ali nije, na sreću nisu mogli to, ta politika vladati kao Paraguaj. U jednom teškom okruženju? Da. A desnica? Da, Venezuela. A desnica? I desnica može i biti i partido Colorado isto malo. Da. Generali to, nažalost, više ništa. Više ništa. A to su bila dobra stara vremena. I u to vrijeme bio jedan general Franco, Rafael Franco, u Paraguaju. I nego ovo je naš Franco iz... Ne, iz Španjolska. Nego paraguajski. Da. Koji je bio heroj u ovom ratu Chaco. I njegov ministar vanjskih poslova je bio Juan Štefanić. I on je obnovio povijest Paraguaja, Štefanić. Završio je jedan panteon sa heroja koji je u Paraguaju u centru grada. I tamo su naši heroji kao Francisco Solano López, koji je bio treći predsjednik države Paraguaja, koji je ratovao i umro u ratu sa Paraguaj protiv Brazil, Argentina i Uruguay. I on je završio ta zgrada, danas je najveća zgrada, najpoznata zgrada, i Hrvati su radili u to isto. Ima ovakve pleter, design isto unutra. U Panteonu heroja. Panteon heroja, Paraguay. Hrvatski pleter. Da. A kako vi gledate sad kad vidimo, ja sam se naježio kako se vi ponašate, prema herojima iz rata koji je bio 30-ih godina prošlog stoljeća. A kako gledate odnosu ovih sada vlasti u Hrvatskoj prema hrvatskim herojima? Sad napadaju Darija Kordića. Mislim da moramo njima, dok su žive, moramo njima zahvaliti sve što su napravili. Ne moramo čekati da sve nestane, da bismo njima napraviti kao napravili heroj. Mislim da imamo naši heroji i njima, dok žive, dok su živi, moramo njima poštivati. Vi znate dosta toga, znači, o Domovinskom ratu, iako ste rođeni samo 2-3 godine prije njegovog početka. Što za vas znači Vukovar? Simbol. Vi bili Simbol. U Asunsenisionu kad je bio sravnjen sa... Šta je za vas Vukovar? To je naš simbol. Simbol sloboda. Gospodine Hugo Emanuel, zahvalit ću vam na gostovanju, ali još imam jedno pitanje, a prije toga dvije najave. Ni oprostiti, ni zaboraviti ime novog sjajnog filma našeg proslavljenog redatelja Jakova Sedlara. Predpremijera će biti sutra u 19 sati, četvrtak 22. lipnja, u Grand restoranu Gastro, Ulica Hrvatskog državnog sabora broj 1 u Zadru. Znači, dragi moji Zadrani, sutra predpremijera izvrsnog novog filma gospodina Jakova Sedlara. Druga stvar, sutra je
normalan radni dan, redakcija Bujica radi normalno. Jedna ekipa nas iz jedan televizije ide u Brezovicu, druga na Jazovku. Na Jazovci komemoraciju za hrvatske žrtve organizira Hrvatski obredni zdrug Jazovka. Tamo će biti križni put i sveta misa zadušnica koju će predvoditi monsignor Milan Stipić, vladika križevačke eparhije. Biće tamo i drugi svećenici, crkveni poglavari. Postroj povorka je u 10 sati i 15 minuta u Sošicama. Polazak prema iz Sošica je u 10:30. Sveta misa zadušnica započinje u 11 sati. Govori su u 12:30. Nakon toga je polaganje vijenaca, paljanje svijeća. Osim toga, evo, vidjet ćete sve o tome i u Bujici u posebnom izdanju naše emisije u petak. A kada sam rekao da jedna naša ekipa ide i u Brezovicu, naravno da mi ne idemo snimati bal vampira, niti poslušati one nebuloze i floskule, nego idemo popratiti pres konferenciju, na neki način prosvjednu pres konferenciju čelnika zagrebačkog DP-a, doktora Igora Peternela, koji će na konferenciji za novinare usred šume u Brezovici iskazati neslaganje s tim datumom i sa onima koji su se tamo okupili kako bi slavili sovjetski tip antifašizma, a svi dobro znamo šta to znači. U svakom slučaju, to je eto neka najava. Za kraj, Emanuel Hugo, kada biste bili u nekoj teškoj situaciji, kada bi vam bilo teško, jeste li vi zaista zauvijek ostali odlučiti u domovini ili ćete u nekom trenutku posustati? Ustajat ćemo do kraja. Hoćemo tu, to je naša svrha i smo po našoj kćeri, tako da trudit ćemo se napraviti sve što možemo. Sredni smo, jako sredni smo u Hrvatskoj. I kao podstanari. I kao podstanari. Dobro nam došli. Puno hvala. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Bila je ovo jedna malo drukčija emisija. Zbog određenih tehničkih poteškoća prije početka današnje Bujice niste mogli vidjeti najavu Hrvatskog tjednika. Vidjet ćete je nakon odjavne špice. A ono što ću samo reći, da je veliki intervju i odgovor na napade u Hrvatskom tjedniku dao naš Dario Kordić, da je intervju dala i Ina Vukić iz Australije, Ivan Pernar, da su unutra sadržane i velike analize o tome kako je uz pomoć Nobila utopio, kako bi zaštitio Blaškića. Nobilo je utopio, dakle, Darija Kordića. Objavljeni su neki dokumenti. Evo, ovo neka bude i moja isprika redakciji Hrvatskog tjednika, a tu reklamu možete vidjeti odmah nakon večerašnje Bujice. Vidimo se u petak u 20:05 u posebnom izdanju i sa snimkama sa Jazovke iz Brezovice. Doviđenja.